Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Krist nam se očitovao, dođite poklonimo se. Dođite, kličimo Gospodinu, uzvikujmo hridi Spasitelju svome. Pred licem ustupimo s hvalama, kličimo mu u pjesmama. Jer Gospodin je Bog velik, kralj velik nad svim bogovima. U njegovoj su ruci zemaljske dubine, njegovi su vrhunci planina. Njegovo je more, on ga je stvorio, i kopno koje načiniše ruke njegove. Dođite, prignimo koljena i padnimo nice, poklonimo se Gospodinu koji nas stvori. Jer on je Bog naš, a mi narod paše njegove, ovce što on ih čuva. Oda danas glas mu poslušate, ne budite srca tvrda kao u Meribi, kao udan mase u pustinji, gdje me iskušavahu očevi vaši, iskušavahu, premda vidješe djela moja. 40 mi ljeta dodijavao naraštaj onaj, pa rekoh narod su nestalna srca i ne proniču moje putove. Tako se zakleh u svom gnjevu, nikad neće ući u moj počinak. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Krist nam se očitovao, dođite poklonimo se. Svi koji Krista tražite, sad oči uvi zdižite, tu moći ćete vidjeti, znak očit slave vječite. Navijestila nam zvijezda je od samog sunca sjajnija, da dobri Bog je došao u smrtnom tijelu na zemlju. Sa žala evo perzijskih, mudraci zvijezdu motreći, stijeg kraljev u njoj gledaju, u čudu stojeć veliku. I vele, tkoli kralj je taj, što zvijezdama zapovjeda, od koga dršće svemir sav i svi mu služe stvorovi. O prizora čudovitog, to svjetlost je neprolazna, sjaj uzvišen bez granica, od neba zemlje stariji. To kralje sviju naroda, to kralje puka židovskog, što Abrahamu zauvijek i djeci bi mu obećan. Sva slava tebi, Isuse, što narodima javi se, i Otcu s Duhom presvetim u vječne vijeke vjekova. Amen. Jutrom navještamo, Gospodine, ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju. Dobro je slaviti Gospodina, pjevati imenu Tvome svevišnji, navještati jutrom ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju. Uz harfu od 10 žica i liru, s pjesmom uz citru, obradovao si me djelima svojim, Gospodine, kličem zbog dijela ruku Tvojih. Kako su silna djela Tvoja, Gospodine, kako duboki naumi Tvoji. Bezuman čovjek ne spoznaje, luđak to ne shvaća. Sve ako bi bezbožci nicali ko trava i cvali svi što zlo čine, određeni su za vječnu propast, a Ti, Gospodine, dovijeka uzvišen ostaješ. Doista, dušmani Tvoji, Gospodine, Tvoji će dušmani propasti, raspršit će se svi što čine zlo. Rog si mi digao ko ubivola, pomazao me uljem prečistim, i oko mi s visoka gleda dušmane, i uho mirno sluša onima što name ustaju. Ko palma cvate pravednik i raste ko cedar libanonski, zasađeni u domu Gospodnjemu, cvatu u dvorima Boga našega. Rod donose i u starosti, sočni i puni svježine, da navijeste kako je pravedan Gospodin, hrid moja, onaj na kome nema nepravde. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Jutrom navještamo, Gospodine, ljubav Tvoju i noću vjernost Tvoju. Boga našega veličajte. Slušajte nebesa, sad ću govoriti, čuj zemljo riječi usta mojih. Nek mi nauk daždi poput kiše, kao rosa riječ nek moja pada, kao kišica po mladoj zeleni, kao pljusak po travi velikoj. Jer Gospodnje ću ime uznositi, a vi Boga našega veličajte.
On je stijena, djelo mu je savršeno, jer pravi su svi njegovi putovi. Bog je on vjeran i bez zloće, pravedan je on i pravičan. Oni mu se iznevjeriše, nisu mu sinovi, već nakaze sinovske, porod izopačeni prepreden. Tako li uzvraćaš Gospodinu, narode glupi i bezumni? Nije li on otac tvoj stvoritelj, koji te sazdao po kom postojiš? Spomeni se dana pradavnih, promotri godine od naraštaja do naraštaja. Oca svoga pitaj i poučit će te, pitaj starije pa će ti kazati. Kad je višnji baštinu dijelio narodima, kad je razmještao sinove čovječje, odredi im međe po broju Božih sinova. Tad Gospodina njegov narod zapade, Jakov bi njegova baština. U zemlji stepskoj on ga je našao, u pustinskoj jezivoj pustoši. Obujmio ga, gajio ga i čuvao ko zjenu oka svoga. Poput orla što bdi nad gnjezdom, nad svojim orlićima lebdeći, tako on krila širi, uzima ga, pa ga na svojim nosi perima. Gospodin sam njega je vodio, tuđeg Boga s njim ne bijaše. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Boga našega veličajte. Divno je, Gospodine, ime Tvoje po svoj zemlji. Gospodine Bože naš, divno li je ime Tvoje po svoj zemlji, veličanstvom nebo nadkriljuješ. U ustima djece i dojenčadi hvalu si pripravio protiv neprijatelja, da postidiš mrzitelja, tlačitelja. Gledam ti nebesa, djelo prstiju Tvojih, mjesec i zvijezde što ih učvrsti. Pa što je čovjek da ga se spominješ, sin čovječiji te ga pohađaš. Ti ga učini malo manjim od anđela, slavom i čašću njega ovjenča. Vlast mu dade nad djelima ruku svojih, njemu pod noge sve podloži. Ovce i svakolika goveda i zvijeri poljske k tome, ptice nebeske i ribe morske i što god prolazi stazama morskim. Gospodine Bože naš, divno li je ime Tvoje po svoj zemlji. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Divno je, Gospodine, ime Tvoje po svoj zemlji. Kratko čitanje iz knjige proroka Izaije. Recite kćeri Sionskoj, evo dolazi tvoj spasitelj, evo s njim naplata njegova i njegova nagrada ispred njega. Oni će se zvati sveti narod, otkupljenici Gospodnji. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Klanjat će mu se svi vladari, klanjat će mu se svi vladari, svi će mu narodi služiti, svi vladari. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, klanjat će mu se svi vladari. Sin Božji došao je i dao nam razum, da spoznamo Boga istinitoga. Iz knjige proroka Izaije. Oda razdreš nebesa i siđeš, da ime svoje objaviš neprijateljima, pred licem tvojim tresla bi se brda, pred tobom bi drhtali narodi, kao kad oganj suho granje zapali i vatra vodu zakuha. Čineć djela strahotna, neočekivana, silazio si i brda su se tresla pred tobom. Odvijeka se čulo nije, uho nijedno nije slušalo, oko nijedno nije vidjelo, da bi koji Bog osim tebe takvo što učinio onima koji se uzdaju u njega. Pomažeš onima što pravdu čine radosno i tebe se spominju na putima tvojim. Razgnjevi smo te, griješi smo, od tebe se odmetnu smo. Tako svi postasmo nečisti, a sva pravda naša ko haljine okaljane. Svi mi ko lišće otpadosmo i opačine naše ko vjetar nas odnose. Nikog nema da tvoje ime prizove, da se probudi i osloni od tebe, jer lice si svoje od nas sakrio i predao nas u ruke zločinima našim. Pa ipak naš si otac, Gospodine, mi smo glina, a ti si naš lončar, svi smo mi djelo ruku tvojih. Ne srdi se, Gospodine, odveć žestoko,
ne spominji se bez prestanka naše krivice, de pogledaj da svi smo mi narod tvoj. Opustješe sveti gradovi tvoji, Sion pustinja posta i pustoš Jeruzalem. Dom svetinja naša i ponos naš, u kom te oci naši slavljahu, ognjem izgori i sve su nam dragocjenosti opljačkane. Zar ćeš se na sve to, Gospodine, sustezati, zar ćeš šutjet i ponižavati nas odveć žestoko? Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Jeruzaleme, uskoro će doći spas tvoj, zašto kukaš kuknjavom, nema li kralja u tebi, zašto te obuzimlju bolovi? Spasit ću te i izbaviti, ne boj se. Jer ja sam Gospodin Bog tvoj, svetac Izraelov, tvoj spasitelj. Spasit ću te i izbaviti, ne boj se. Iz tumačenja o Ivanovu evanđelju svetoga Čirila Aleksandrijskog biskupa. Kad je tvorac svemira odlučio da na najskladniji način sve u Kristu obnovi i da ljudsku narav povrati u prvobitno stanje, obećao je da će mu zajedno s ostalim dobrima ponovno vratiti Duha Svetoga, jer bez njega čovjek i ne može u miru stalno uživati druga dobra. Odredio je vrijeme silaska Duha Svetoga na nas, to jest u vrijeme dolaska Krista Spasitelja, i obećao je ovako: u onim danima izlit ću Duha svoga na svako tijelo. Kad je došlo vrijeme tako velike darežljivosti i dobrote, poslao je na zemlju u tijelu svoga jedinorođenoga, čovjeka rođena od žene prema Svetom pismu. Tada je dao Bog Otac svoga Duha koji se najprije izlio na Krista. To su bile prvine obnovljene prirode. To je posvjedočio Ivan Krstitelj kada je rekao: vidio sam kako silazi Duh s neba i ostaje na njemu. O Kristu se kaže da je primio Duha, ukoliko je on postao čovjek na način na koji ga čovjek može primiti. Krist je sin Boga Oca, rođen od njegove biti prije utjelovljenja, zapravo prije svih vjekova. Ipak ima zašto čuti kako mu Bog Otac govori nakon što je postao čovjek: ti si sin moj, ja te danas rodih. Za njega koji je prije vjekova bio Bog od njega rođen, kaže da ga je danas rodio, da nas sve u njemu primi kao posinjenu djecu. Čitava se priroda nalazi u Kristu ukoliko je čovjek. Tako se i za Oca, koji ima svog Duha, kaže da ga ponovno daje Sinu, zato da mi u njemu primimo Duha. Upravo radi toga je i postao potomkom Abrahamovim i, kako je pisano, u svemu se izjednačio s braćom. Jedino rođeni, dakle, prima Duha Svetoga, ali ne za sebe, jer je njegov, te se u njemu i po njemu daje drugima, nego stoga što je postavši čovjekom u sebi zahvatio čitavu prirodu, da je u potpunosti obnovi i iscijeli. To možemo vidjeti ako pravilno razmišljamo i prihvaćamo svjedočanstvo Svetog pisma, da Krist nije za sebe primio Svetog Duha, nego za nas, jer sva nam dobra dolaze po njemu. Iz tumačenja o Ivanovu evanđelju svetoga Čirila Aleksandrijskog biskupa. Ja ću biti Bog njihov, a oni narod moj. I znat će svi narodi da sam ja Gospodin koji posvećujem Izraela, kad postavim svetište svoje zauvijek među njih. S domom Izraelovim i s domom Judinim dovršit ću novi savez. I znat će svi narodi da sam ja Gospodin koji posvećujem Izraela, kad postavim svetište svoje zauvijek među njih. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme Isus se u snazi Duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svoj okolici. I slavljen od sviju, naučavaše po njihovim sinagogama. I dođe u Nazaret, gdje bijaše othranjen. I uđe po svom običaju na dan subotni u sinagogu, te ustane čitati. Pružiše mu knjigu proroka Izaije. On razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene,
proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrati je poslužitelju i sjede. Oči svi u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. I svi su mu povlađivali i divili se milini riječi koje su tekle iz njegovih usta. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Molitva srca. Svi će narodi doći izdaleka, noseći dare svoje. Aleluja. Blagoslovljen Gospodin Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj. Podiže nam snagu spasenja u domu Davida, sluge svojega. Kao što obećana usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naših i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu, izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete, prorok ćeš se Svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred Gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrdnog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce s visine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Svi će narodi doći izdaleka, noseći dare svoje. Aleluja. Proslavimo čudesna Gospodnja djela, jer nas utješi o rođenju svoga Sina. Radosna srca njemu svi uskliknimo. Slava Bogu na visini. S anđelima, patrijarsima i prorocima slavimo te, Gospodine. Slava Bogu na visini. S djevicom Bogorodicom Marijom veliča te, Gospodine, duša naša. Slava Bogu na visini. S apostolima i evanđelistima tebi, Gospodine, zahvaljujemo. Slava Bogu na visini. Sa svim svetim Kristovim mučenicima tebi prikazujemo svoja tjelesa kao svetu žrtvu. Slava Bogu na visini. Sa svim svetim svjedocima crkve tebi odano i pobožno posvećujemo svoj život. Slava Bogu na visini. Osobna molitva. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Bože, po svome si Sinu svim narodima očitovao svoje vječno svjetlo. Daj da i mi sve više spoznajemo svog Otkupitelja i stignemo u njegovu vječnu slavu. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla i priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslivljajmo Gospodina, Bogu hvala.